Logor Sušica u Vlasenici prvi je ujedno i najveći logor u Srednjem Podrinju. Kroz ovaj logor prošlo je 8.000 Bošnjaka. 1.600 njih torture nije preživjelo. U ovom logoru 1992. godine bošnjačko stanovništvo sa područja Srednjeg Podrinja je zatvarano, mučeno i ubijano. Stotine žena iz Vlasenice i okolnih općina su silovane. Sultanija Patković je jedna je od 8.000 osoba koje su preživjele mučenje i nečovječno postupanje neprijatelja u vrijeme zatočeništva u logoru Sušica u ljeto 1992. godine. Bila sam sa dvoje maloljetno djece, silovavali su, tukli su, pare da zavodu, da za hljeb, nema ni hljeba ni para. 40 dana punijen smo bili, svašta smo doživjeli. Spavali smo na betonu bez hrane, bez ničega, kriška hljeba dnevno i vode kad te pusti da odeš, da doneseš vode. Vlasenica je prije rata imala 18.000 stanovnika, a više od 2.000 u posljednjem ratu je ubijeno. Zbog toga je, ističu preživjeli, bitno opominjati buduće generacije. Kultura sjećanja i kultura pamćenja je najbitnija i najvažnija. Posebno za nas preživjele žrtve, članove porodica ubijenih, budućih generacija, da ne zaboravimo ono što smo preživjeli, što smo vidjeli. Centralnoj aktivnosti obilježavanja sjećanja na zločine u Vlasenici prethodio je i marš povratka putem spasa u kojem je učestvovalo oko 100 ljudi. Opravdanost ovih naših godišnjica se zaista potvrđuje opravdanim zbog ovih zadnjih postupaka aktuelne vlasti iz Banja Luke da negiraju genocid koji se desio u Srednjem Podrinju. Pred Haškim tribunalom i sudom Bosne i Hercegovine za zločine počinjene u logoru Sušica u Vlasenici pravosnažno su osuđeni Dragan Nikolić, Predrag Bastah i Goran Višković.